Kroz to vrijeme bilo je vrlo teško gledati televizor na večer, kako gori Osijek, kako se bombardira. Mi ništa ne možemo učiniti, morate znati da su to bili učenici koje sam ja vodila, njih 36. 19 godina, 18-19 godina kad su osjećali da bi oni trebali braniti Osijek, a njih su izmjestili s tim što su roditelji htjeli da djeca ipak ne izgube godinu, a da budu na sigurnom. Ja. Svakodnevno smo morali jako puno utjecati na njih da se smire, da će to se riješiti bez njih, da oni svoj doprinos donose tako što će završiti školsku godinu. Onda bilo je i momaka koji su bili na frontu, pa poginuli, pa djevojke bile u rovinju, pa to je bilo plaća cijelog razreda i cijele generacije, odnosno svih učenika. A ništa ne možeš napraviti. Gledaš ekran i patiš. S druge strane, jedna jedina linija telefonska u hotelu nam je bila na raspolaganje da možemo uspostaviti kontakt sa obiteljima, sa svojima koji su ostali ovdje. I to je bilo strašno. To je bilo strašno i za učenike, i za nas, nastavnike. Onda znate kako 19-godišnjaci, oni su skloni reakcijama, burnim, morate ih smirivati, razumijevati. Znali su se zatvoriti u sobu, pa nisu htjeli izlaziti iz sobe jer su oni strašno psihički opterećeni. Bilo ih je koji nisu htjeli učiti, nisu htjeli ići na nastavu, moraš ih opet animirati da ne može s tim ništa postići, da može samo postići da ako uči, ako je redovan i ako tako. Morali su dežurati u hotelu, dijeliti hranu. Bili smo gladni, malo hrane je bilo, tako da su otimali jedni od drugih, idu s kolicima od kuhinje sa ovim hranom i onda koji su bliže tim kolicima, oni sebi uzmu po dva tanjura, onaj zadnji ne dobije ni jedan i tako. Jedini što nas je svaki dan obišao je bio župnik u Rovinju, crkva je bila iznad hotela. Kasnije je postao biskup u Rovinju, Milovan. On je svaki dan dolazio da vidi šta nam treba i tako.